svaki dan biram. Što ću slušati? Kako se oblačim, šta lajkam na Instagramu. Gdje ću se družiti s ekipom? A sada biram ko će iduće 4 godine odlučivati o mom životu. Želimo školu u kojoj se osjećamo sigurno, koja nam pomaže da rastemo i pratimo svoje snove. Ali nekima od nas je teže, jer nije isto živiš li u gradu ili na selu. Koliko ti busom treba do škole i koliko dnevnih linija imaš da se vratiš nazad kući? O tome ovisi možeš li ostati na treningu ili učiti strani jezik, otići na predstavu s prijateljicama ili u kino. Nije isto znaš li čeka li te kod kuće ručak ili da je škola zapravo jedino mjesto gdje bi mogao dobiti topli obrok. Nemamo svi jednake uvjete. Neki od nas ne govore dobro hrvatski jezik ili nemaju kom kod kuće ili internet da se spoje na nastavu na daljinu. A svima nam trebaju jednaki uvjeti jer na kraju svi moramo proći isti test. O tim uvjetima odlučuju i naše općine i županije. A načelnike i gradonačelnice, župane, mjesne odbore i gradske skupštine biramo mi. Zato prvi put biram. Koliko sam puta oprala ruke u hladnoj vodi bez sapuna ili su mi roditelji morali plaćati instrukcije jer škola nema organiziranu pomoć u učenju. Koliko puta sam samo sanjarila o pravom igralištu, s košem za košarku i golom za nogomet. Livada baš i nije neko mjesto za tjelesni. Želim i da moja sestra ide u vrtić, da ima dovoljno mjesta za sve. Znam da bi joj to kasnije olakšalo školske dane. O tome se isto odlučuje na izborima, jer lokalne vlasti odlučuju koliko će se sredstava izdvojiti za vrtiće i za škole. Zato ovaj put ja biram. Moj friend također. Moji roditelji, moje nastavnice i nastavnici i ja, svi mi imamo pravo odlučivati o tome kako će moja škola izgledati. Lokalne vlasti nam trebaju pomoć i omogućiti izgradnju i opremanje škole kakvu želimo imati. Praktički većinu svog vremena provedem u školi. U školu odem u 7 ujutro i vraćam se kući u 3 popodne. Nakon toga moram učiti i pisati zadaće. Moj se cijeli dan svede na školu, a pritom me nitko ne pita kako mi je i što od škole ja želim. Želim sudjelovati u razvoju škole. Ne želim biti pasivna i pustiti da drugi odlučuju za mene. Zato želim da se moj glas čuje i uvaži. Hoću učiti o tome kako svijet funkcionira. Što je globalno građanstvo, što su ljudska prava, kulturne različitosti. Slušala sam nastavu građanskog odgoja i obrazovanja. Puno sam naučila i stvarno mislim da je to iskustvo oblikovalo i mene i moje vrijednosti i poglede. Voljela bih da svi učenici i učenice imaju priliku za to. Uvođenje kvalitetnog građanskog odgoja i obrazovanja pitanje je nacionalne, ali svakako i lokalne razine. Novci iz lokalnog proračuna svima nam mogu omogućiti ovaj sadržaj, ali dodatnu edukaciju nastavnika i nastavnica. O čemu ćemo učiti, realno biramo i mi, i naši roditelji, te naši nastavnici na izborima. Mi odlučujemo.